Bože, u pomoćni piteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ostvoče zemlje, gospode, ti površe razdjeljuješ, vodenu silu suzbijaš, iznad nje kopno uzdižeš i zemljom zelen prosipaš i šarnog cvijeća nakite, da nosi rodu obilju i daje hranu ugodnu, ti dušu suhu ranjenu iz cijeli rosom milosti, da pere grijehe suzama i kroti žudnje buntovne. Nekonate na tebi pokorna, sa napašću se ne igra, u pravoj sreći uživa, od smrtnog bježi otrova. Podijeli oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom. Amen nek se osuši desnica moja Jeruzaleme ako tebe zaboravim. Na obali rijeka Babilonskih sjedja smo i plaka smo, će se Siona, ovrbe naokolo harfe svoje bi ja smo povješali. I tada porobivači naši zaiskaše od nas da pjevamo, naši mučitelji da se veselimo. Pjevajte nam pjesmu Sionsku. Kako da pjesmu gospodnju pjevamo u zemlji Tuđinskoj? nek se osuši desnica moja, Jeruzaleme, ako tebe zaboravim. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Ako nestavim, Jeruzalem vrh svake radosti svoje, slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Nek se osuši desnica moja Jeruzaleme, ako tebe zaboravim pred licem anđela pjevam tebi Bože moj. Zahvaljujem ti gospodine iz svega srca, jer si čuo riječi mojih usta. Pred licem anđela pjevam tebi, bacam se nice prema svetom hramu tvojemu. Zahvaljujem imenu tvojem, za tvoju dobrotu i vjernost, jer si nada sve uzveličao obećanje svoje. Kad sam te zazvao, uslišio si me, dušu si moju pokrijepio, Nek ti zahvaljuju gospodine svi kraljevi zemlje, kad čuju riječi usta tvojih. Nek pjevaju putove gospodnje. Zaista velika je slava gospodnja. Zaista uzvišen je gospodin, ali gledana ponizna, a oholicu iz daleka poznaje. Kročim li kroz nevolje, ti mi živo čuvaš. Pružaš ruku proti gnjevu mojih dušmana. Tvoja me desnica spasava. Gospodin će dovršit što započe zame. Gospodine, vječna je ljubav tvoja, dijelo ruku svojih ne zapusti. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pred licem anđela pjevam tebi, Bože moj. Dostojan je zaklani jaganjac primiti čast i slavu, Dostojan si, Gospodine Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si je bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga, ljude iz svakog plemena i jezika, puka i naroda. Učinio si ih Bogu našemu, kraljestvom i svećenicima, i kraljeva će na zemlji. Dostojan je zaklani jaganjac primiti moć i bogatstvo i mudrost i snagu i čast i slavu i blagoslov. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Dostojan je zaklani jaganjac primiti čast i slavu. Kratko čitanje iz poslanice Kološanima, Riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte. Psalmima, hvalospjevima pjesmama, duhovnim, od srca pjevajte hvalu Bogu. Pokazat ćeš mi puninu radosti lica svoga gospodine. Pokazat ćeš mi puninu radosti lica svoga gospodine. Tebi zdestna je blaženstvo vječno, lica svoga gospodine slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, pokazat ćeš mi puninu radosti lica svoga gospodine. I nama, gospodine, učini velika dijela, jer ti si svesilni i sve je ime tvoje. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me evo, svi narašta zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena, dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene. Silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izrela slugu svoga kako obeća ocima našim spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstu njegovu dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. I nama, Gospodine, učini velika dijela, jer Ti si sveseljni i sve ime Tvoje. Uskliknimo iskrena srca, zavapimo Kristu koji svoj narod jača. Sliši nas, Gospodine, i vazda ćemo Te slaviti kriste snago naša vjernicima svojim koje si pozvao k svojoj istini daj vjeru i ustrajnost usliši nas gospodine i vas da ćemo te slaviti duhom svoje mudrosti upravljaj one koji su na vlasti pameti im upravljaj da nas u miru vode usliši nas gospodine i vas da ćemo te slaviti Mnošto si u pustinji nahranio kruhom nauči nas da i mi svoj kruh dijelimo s gladnima Sliši nas, gospodine, i vas da ćemo te slaviti. Daj da državnici ne gledaju samo na svoj narod, već da i druge narode poštuju i za sve se brinu. Sliši nas, gospodine, i vas da ćemo te slaviti. Našoj braći koja su usnula, daj život i uskrsnuće, kad se dođeš proslaviti u onima koji su uzirovali. Usliši nas, gospodine, i vas da ćemo te slaviti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje dođi kraljevstvo tvoje budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast nego izbavi nas od zla pomolimo se pred tvojim se licem gospodine molimo i dobroti se tvoj utječemo Daj da u srcu trajno razmišljamo onome što svojim ustima ispovjedamo. Po gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljamo gospodina. Bogu hvala.